Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji slot igara govorit ćemo o igri pod imenom Book of Bruno. To je igra koja je slična igrama Book of Dead i Book of Ra, te općenito gotovo svim ostalim igrama koje sadrže book, odnosno knjige u svom imenu. Tematika ove igre možemo tako reći gangsterska, a simboli u njoj su razni likovi i znakovi s igračim kartama za poker. Simbol koji je najbitniji u ovoj igri je naravno simbol knjige, a on ima Wild Scatter značajku. Wild značajka mu dopušta da mijenja bilo koji drugi simbol u igri kako bi igrač imao veće šanse za dobitkom, dok mu Scatter značajka dopušta da pokrene bonus vrtnje. Do tih vrtnji će doći ako igrač na bilo koje 3 pozicije u jednoj vrtnji dobije 3 simbola knjige. Nakon toga će dobiti ukupno 12 besplatnih vrtnji, prije kojih će se jedan simbol nasumično odabrati kao proširujući. Kada igrač u bonus vrtnjama otvori 2 ili 3 proširujuća simbola, ovisno o njihovoj jačini, oni će se proširiti na cijelu rolu i igrač će ostvariti dobitak. Pritom simboli ne moraju biti u linijama koje se gledaju za isplatu, već mogu biti na bilo kojim drugim pozicijama. Također, ako igrač u tim bonus vrtnjama opet dođe do 3 knjige, može ih produljiti za još 12 vrtnji kao što možete vidjeti. To bonus značajku čini najisplativijom u ovoj igri i glavni je cilj mnogih igrača. Idući na što smo se osvrnuli u ovoj igri je njezin RTP, a on iznosi 96,06%, što je sasvim solidno kada se prisjetimo da RTP u slot igrama uglavnom između 93 i 97%. Što se tiče igre Book of Bruno, to bi bilo to za ovu recenziju, a za više sličnog sadržaja se pretplatite na ovaj kanal. Pozdrav do idućeg videa.